Predsjedništvo Demokratskog narodnog saveza i stranke isključilo Nedeljka Čubrilovića i troje poslanika koji su glasali da on bude predsjednik Narodne skupštine. Novo rukovodstvo moraće da biraju i Banjalučki regionalni i gradski odbor. Sankcionisani DNS-ovci najavljuju da će se žaliti. Ne isključuju ni mogućnost osnivanja nove stranke. Iz stranke su isključeni Nedeljko Čubrilović i tri poslanika koji su na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske ignorisali većinsku volju članova kluba DNS-a. Obzirom da se izišlo iz okvira stranačkog djelovanja, što je i najveća povreda stranačke discipline, danas je predsjedništvo donijelo odluku da se gospodin Čubrilović, gospođa Spomenka, Stevanović, gospodin Milan Dakić i gospodin Spomenko Stevanović isključe iz stranke. Prije kraja sjednicu predsjedništva je napustila potpredsjednica stranke Spomenka Stevanović. Kaže da će se sa isključenim kolegama žaliti glavnom odboru DNS-a. Bude li potrebno, tražit će i vanrednu skupštinu stranke. Da izaberemo novo stranačko rukovodstvo, da Demokratski narodni savez vratimo na izvorne principe koje godinama gradimo, a to je sve borba dva koncepta, koncepta ekonizacije stranke i koncept vraćanja DNS-a izvornim principima. Predsjedništvo DNS-a i stranke je isključilo i predsjednika regionalnog banjalučkog odbora Damira Ćopića. On kaže da nije iznenađen odlukom jer je jasno govorio da se ne može poistovjetiti sa politikom stranke na koju, kako kaže, dominantno utiču ljudi iz Sjene. Ja mislim da gospodin Pavić više ne može voditi mene, ne može meni biti predsjednik, e sad, kako će glavni odbor odlučiti da li da vrati nas ili da potvrdi ovo, to je stvar sad glavnog odbora. Predsjedništvo DNS-a imenovalo je povjereništvo za Banja Luku koje će predvoditi bivši rektor Banjalučkog univerziteta Stanko Stanić. Pavić je i danas pri stavu da su rascjep prouzrokovali subjekti izvan DNS-a. Ja uopšte ovdje neću ni da spominjem, ni da kritikujem one koji su doprinijeli, a izvan su naše stranke ovakvom stanju. Njima je bio to cilj i on postižu svoj cilj i za mene je to legitimno njihovo pravo. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik je izjavio da mu je žao zbog novonastalih odnosa u DNS-u, da se nada konsolidaciji te stranke i nastavku zajedničkog rada na najvažnijim pitanjima.